svima, dobrodošli na moj kanal Lena England. Kako ste danas? Evo, ja sam jako vesela, raspoložena. Zašto? Zato što sam nakon dugo vremena počela pisati blog. Možete vidjeti dolje u opisu videa link na taj blog. Što me je potaknulo na to? Pa evo već 2 godine dana živim u Engleskoj i nemam tako puno prilike pričati svojim jezikom, tako da isto ovdje niti nemam knjiga i neki dan sam onako na internetu bila i čitala blogove i sjetila sam se da sam nekada jako davno imala blog i da me to jako činilo veselom, ali kako sam ja istovremeno jako hirovita, ja sam to obrisala. Tako da sada sam odlučila kako imam dosta vremena na poslu u noćnim smjenama, ponovo pisati i na neki način uživati u samoj toj činjenici da pišem. Vrlo rado se sjetim satova hrvatskog jezika i satova književnosti kad smo čitali pisce i pjesnike i to je bilo jedno od mojih omiljenih trenutaka u školi uopće. I kasnije tijekom života sam uvijek volila čitati i pisati. Znači, te dvije stvari su jedna konstanta koja je mene uvijek pratila. Ja bih recimo u svom životu počela plivati ili bi počela neku aktivnost, plesti recimo. I uvijek bi to ostavila. Jedina stvar koju sam ja ovako hirovita ostala vjerna i nestrpljiva isto tako, ja sam jako nestrpljiva osoba, to je jedina stvar koju sam ja ostala vjerna. Znači, to je jedina stvar koju ja i dan danas radim i otkako znam za sebe da znam pisati, uvijek sam pisala i uvijek sam čitala. I jedna još je meni jako važna stvar kod samoga pisanja. Za mene osobno ima vrlo terapijsko, onako jedno melemsko značenje. Ne samo da veliča jezik i da veliča tu našu ljudsku sposobnost koja je karakteristična samo za nas, govor, nego ima i terapijske vrijednosti za mene. I zato sam beskrajno zahvalna na svim piscima, na svim knjigama koje sam čitala i iz toga razloga sam odlučila da ću tu i tamo nešto napisati, a kako ja već i sada imam puno toga napisanog, mislim da ću u trenucima kada nemam inspiracije za pisanje samo uzeti već djelić onoga što sam napisala i staviti na taj blog. Skroz je besplatno, skroz je dostupno svima, potičem i vas da se pridružite i da pišete, da kreirate svoj blog. Pa ćemo biti zajedno tamo i čitati se na blog.hr. Puno pozdrava, vidimo se, bok!